Onaj tko ima sreće ovih dana boraviti u jednom od najljepših krajeva u Bosni i Hercegovini, u Dobretićima, prvo će zapaziti radove na rekonstrukciji regionalne ceste R413B Gostilj općina Travnik Dobretići u mjestu Zubovići u duljini od 350 metara. Odlično, ali je to projekt koji Ravnateljstvo za ceste Središnje Bosne planira od 2014. Po tomu bi, izračunali su Polugarci, njihova općina s Travnikom asfaltom bila spojena za 30 godina. Kad se na to čekalo 50, što je onda još 30 godina? Ostavljamo ironiju po strani i idemo u Vukoviće, najrazrušenije mjesto na Polugarju. Ovdje u mjestu Vukovići, općina Dobretići, tu je bila prva crta obrane u Domovinskom ratu, ima jedna zanimljiva priča o ovomu kamenu. Nju će nam ukratko ispričati načelnik općine Dobretići Ivo Čakarić. Znači, ovaj kamen prije rata se nalazi u Donji Vukovićima, dole kod kapele Srca Isusova, i sad zanimljivost je bila ta da momci to koji su mogli dignuti, znači taj kamen automatski eto su se mogli i žente tu spod pokazivali tu neku svoju muškost. Kamen je simbol životne snage, pa je donesen na spomen obilježje kako bi i to mještanima dalo snage graditi bolju budućnost Dobretića. Nju općina pomaže ove godine s 300.000 maraka. Na kraju je ta brojka je izašla da su ljudi skupili 41.000 eura i znači otprilike toliko isto je dala općina Dobretići, a i 30.000 maraka dala je šumarija. Evo danas imamo spomenik evo baš ovdje evo do ovog spomena na čobilježja da urađeno je 1420 metara na asfaltnog puta. U akciji je sudjelovao i Marko Davidović, koji nije uspio obnoviti obiteljsku kuću, ali je od drvarnice napravio smještaj za življenje. Mislim, kao vikend, nije ovo baš kuća, nema neke velike prostore, ali uglavnom za mene... Vama i suprugu? Za mene i ženu je dosta. Mirovinu sam već 10 godina, 40 godina radnog staža. U Sloveniji ili? U Sloveniji, sve u Sloveniji. Radio sam tamo po Njemačkoj, istočnoj, zapadnoj. U Vukovićima se trenutačno obnavlja 5-6 kuća, a čini to i Tadija Aščić, a usput pomaže i Šuri u gradnji nove kuće. Pa eto, tu sam ovu godinu, 6. mjesec, pa sam ovdje i malo svoje obnavljamo, malo njemu pomažemo i tako da smo tu. Gdje Šura živi? Pa on je u Americi, u Chicagu. Ja. Ali rekli ste nostalgija ga... Vjerovatno to. Nostalgija i tako, vratio se penzija, nostalgija i sad vamo. Da. Obnavlja kuću svojim sredstvima ili? Svojim, na novo pravi, ne obnavlja, nego ispočetka sve, od temelja do svoje. Od ostalih infrastrukturnih projekata predviđenih za provođenje u ovoj godini, načelnik izdvaja i sljedeće. Evo, ove godine znači, je urađen dio asfaltnog puta dolje, na čugar Ugar, na čugar Ugar Orašac u dužini 600 metara, tu je znači učestvovala hrvatska vlada sa 200.000 kuna. Evo baš smo sad u ovom istom zadnjem znači javnom pozivu smo prošli opet sa 280.000 kuna, tako da ako Bog da iduće godine će taj put će saći na Ugar, tako da će biti to od kapelci znači i groblja u Davidovićima skroz do Ugra će biti asfaltni put, a to bi isto nam značilo jer iduće godine je 100 godina smrti našeg narodnog svijeta Jozef Runđije koji je ukupan baš na tom groblju. Iz sredstava općinskog proračuna će se obnoviti i dio vodovodne mreže do Zubovića, a ne smiju se zaboraviti pomenuti ni pripadnici oružanih snaga BiH koji su ovoga ljeta popravili 12 kilometara makadamskih putova koji vode u 14 sela Dobretičke općine u kojima života ima i kojega će biti.